Veleposlanici država članica Europske unije, veleposlanici država prijatelja Ukrajine iz cijelog svijeta. Danas su s nama i gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Tomislav Tomašević. Zastupnik Europskog parlamenta, gospodin Karlo Ressler. Zastupnik Europskog parlamenta, gospodin Toni... Obraćam se danas povijesnom zagrebačkom trgu bana Josipa Jelačića. Ime Jelačića je tako veliko da od sjaja njegove sablje prestrašeni mjesec u oblakama se skriva. Govorilo se u Europi u 19. stoljeću o velikanu Hrvatske banu Josipu Jelačiću. Danas se obraćam gradonačelniku grada Zagreba, gospodinu Tomislavu Tomaševiću. Danas se obraćam gradu Zagrebu. Obraćam se zastupnicima Hrvatskog sabora. Obraćam se zastupnicima Europskog parlamenta. Danas obraćam se potpredsjedniku vlade, ministru hrvatskih branitelja, gospodinu Tomo Medvedu. Danas se obraćam predstojniku ureda predsjednika vlade Republike Hrvatske, gospodine Firki Petešiću. Danas obraćam se veleposlanicima prijateljskih zemalja Ukrajine. Obraćam se zastupniku koji zastupa danas Hrvatski sabor, Davoru Štiru. Дорогі українці, так велично і гордо зібрані тут, на цьому історичному Майдані. Майдан. Це глибоко звучить, це сягає на серця, бо Майдан. Все йде, все семеня, все пролозі, a kraja nema. Na koji način to može? Dragi prijatelji, ajde da shvatite samo silom, samo pritiskom. Jer neprijatelj, đavo, razume samo jedan jezik. I govori jednim jezikom, jezikom sile. United Nations are determined to live together in peace with one another as good neighbors and to maintain international peace and security. Those are words from the Charter of the United Nations. Russia's unlawful military attack on Ukraine a year ago has caused immense human suffering and tragic loss of lives. And it's a clear violation of the Charter of the United Nations, a clear violation of international law, and a clear violation of the security order of Europe. Therefore, Russia's attack on Ukraine has to stop. The first and most important priority of Sweden's presidency of the EU is for member states of the Union to stand united in support of Ukraine and united against the Russian aggression. This involves providing political, economic, humanitarian, and military support, and support to join the European Union. Danas smo ovdje na glavnom zagrebačkom trgu da iskažemo počast, da iskažemo svoje poštovanje milijunima Ukrajinaca, hrabrih branitelja, njihovih obitelji, ali i svih civila koji su već sada godinu dana
žrtva nemilosrdne, protucivilizacijske ruske agresije, ali isto tako koji su sada već godinu dana u borbi, u ratu, za svoju slobodu, za budućnost Ukrajine, ali isto tako i za budućnost Europe kako ju danas poznajemo. Pinke, Ukrajinci, dragi prijatelji Ukrajine, drage Zagrepčanke i Zagrepčani, što ste još jednom okupljajući se na ovom povijesnom trgu Josipa Jelačića doista i pokazali da treba i da znate pomoći onima kojima danas treba izuzetna pomoć i podrška u za njih možda najtežim trenucima, u trenucima kakvima se nikad nisu nalazili u svojoj novijoj povijesti. 24. veljače 2022. godine je svakako datum koji je trajno promijenio geopolitičku sliku svijeta. U noćnom mraku, poput lopova, počeo je otvoreni rat kojeg je Rusija dugo pripremala. Ali ukrajinski narod pokazao je golemu hrabrost i odbio je agresiju, što je nadahnulo mnoge diljem svijeta uz široku podršku i solidarnost. Dakle, godinu dana nakon početka rata mislim da možemo zaključiti da se takozvana specijalna vojna operacija planera zla iz Kremlja pretvorila od ideje brzog zauzimanja Kijeva i sloma Ukrajine u rat Rusije protiv cijelog slobodnog i demokratskog svijeta. U rat kojeg Putin ne može i ne smije dobiti. Ana, vrlo je teško, jer cele ove godine boli me ovdje, gdje je srce, gdje je dom, gdje je rodbina, gdje je domovina, gdje je Ukrajina. Gdje uništavaju naše gradove, gdje ginu naše branitelji i naše djeca. Mi svi koji smo doselili u Hrvatsku protekle godine sanjamo o povratku svom domu i vjerujemo da ćemo to uz pomoć vas, dragi Hrvati, uz pomoć celog svijeta moći uskoro ostvariti. Jer 9 godina borbe mora završiti pobjedom. Svjetlo mora pobijediti tamo. Vlade i izaslanici predsjednika vlade, poštovani europarlamentarci, poštovani saborski zastupnici, poštovani gradski zastupnici Gradske skupštine Grada Zagreba, poštovani veleposlanici, poštovani predstavnici Ukrajinske zajednice Grada Zagreba, gospodine Filima i svi ostali koji ste ovdje prisutni, posebice pozdravljam sve Ukrajince i Ukrajinke, sve Zagrepčane i Zagrepčanke. Meni je iznimna čast i ponosan sam da smo zajedno sa veleposlanstvom i pozdravljam vas još jedno veleposlaniče Kiriliću uspjeli organizirati ovaj skup. Ovaj skup na godišnjicu dana ruske agresije nad Ukrajinom. Ovo je skup podrške Grada Zagreba i Hrvatske ukrajinskom narodu koji se bori za slobodu, koji se bori za neovisnost i koji se bori za demokraciju. Mi u Hrvatskoj, nažalost, znamo što znači rat. Mi smo ga iskusili i nikome rat ne želimo. Zagreb je bogat onoliko koliko je bogat razlikama, kao i svaki drugi grad. Ukrajinci u Zagrebu, kao i druge nacionalne manjine, djeluju jako dugo vremena. Ukrajinci organizirano u Gradu Zagrebu djeluju od 1922. godine, znači 100 godina. I doprinijeli su razvoju ovog grada zajedno sa brojnim nacionalnim manjinama. Doprinosili su kroz povijest, a doprinose i danas. Ja bih htio zahvaliti svim Ukrajincima i Ukrajinkama na tome što ste dio života ovog grada u prošlosti bili i što ste dio života ovog grada danas. Htio bih zahvaliti svim Zagrepčanima i Zagrepčankama što ste tako otvorenog srca prihvatili izbjeglice iz Ukrajine. Hvala vam od srca kao gradonačelnik Grada Zagreba na tome. Nema tih riječi utjehe koje vam ja mogu reći za sva ona razaranja i patnje kroz koje prolazi ukrajinski narod svakodnevno.